Dobar dan svim kolegama i kolegicama. Moje ime je Marijana Kolednjak i ja ću danas nešto reći o zajedničkom radu kojeg smo evo napisali kolegica Ivana Grabar, koja je spriječena pa nije mogla doći. Nazvali smo ga, to jest naslov nije naš, nemamo copyright, nemamo autorsko pravo, preuzeli smo ga, ugasi loš program i upali svoj stav, samo kratko objašnjenje. 2009. godine u Hrvatskoj je organiziran drugi tjedan psihologije i tada su potaknuti emisijom Trenutak istine na Hrvatskoj radioteleviziji, čini mi se da je na Hrvatskoj radioteleviziji, nisam sigurna, zapravo psiholozi se okupili, htjeli su reći da je emisija u najmanju ruku nepristojna, nekompetentna, svašta nešto loše uglavnom, imali su loše mišljenje. A zašto? Samo kratko za sve vas koji možda niste, ne znate o čemu se radi. Dakle, jedna osoba sjeda na stolicu, novinarka, njemu ili njoj postavlja nekoliko pitanja, vrlo intimna, vrlo osobna, o životu, povijesti i slično. Evo, hvala. Hrvatsko govorno područje, znači na Novoj TV, i na pitanje tipa jeste li u svojem životu napravila abortus, ako, na primjer, osoba kaže ne, u jednom trenutku se neki signal javi, znači poligraf, i osoba je govorila neistinu. Poanta svega je da ta osoba koja zapravo svoju intimu izlaže, dođe do velike svote novaca. Mislim da je u konačnici bio 1 000 000 kuna, mislim da je najviše do sada osvojen iznos 750 000 kuna. Zašto smo mi izabrali, to jest preuzeli, upravo ovaj vrlo širok naslov? Dva su razloga. Osim što izražava naš stav, dakle stav kolegice Grabar i moj, drugi je zbog toga jer smatramo da su danas mediji, i ispričavam se ako ću, generalizirat ću, biti gruba, smeće. Sad ispričavam se, ne želim nikoga povrijediti, uvrijediti. Zašto malo ovako sam oštra? Slike koje ćete vidjeti u ovoj prezentaciji su zapravo sve preuzete s interneta. One najvećim dijelom neće biti dio našeg rada, ali za prezentaciju čisto htjeli smo vam audio-vizualno dokazati i pokazati o čemu mi zapravo pričamo. Ovo je jedna vijest, slika je preuzeta, čini mi se, na jednoj od društvenih mreža. Dakle, ja se ne bavim medijima, ni kolegica Grabar se ne bavimo medijima. Kolegica Grabar je lingvist po struci. Dakle, mi smo ovoj temi pokušali pristupiti sa stajališta jezika, a ja sam završila filozofiju, pa evo ja sam se malo više pozabavila područjem etike. Vijest je, dijete u Daruvaru pobjeglo iz vrtića. Kad ja upalim televizor, kojeg ne posjedujem već nekoliko godina, onda želim čuti samo to. Dakle, dijete u Daruvaru je pobjeglo iz vrtića. To je vijest. Sve ostalo, ne znam da li vidite, dakle, su određeni stavovi, su određena obojenosti te vijesti. To ja, kao vrlo prosječan konzument informacija, još manje prosječan konzument televizije, ne želim. Ja ne želim stav. Ja želim vijest, ja želim konkretnu informaciju. Ovo je kratak sadržaj, ja ću se truditi biti unutar vremena. Smatram da je sve ovo bio uvod, da nemojte mi to računati u mojih 10 minuta. Dakle, na početku nekoliko prikaznica o početku, jer je počet nego na početku. Kako je neko stanje danas, opet naša neka vizija toga. Etičnost, jezik, kako mi potencijalno vidimo budućnost, ako je vidimo, i neki naš zaključak. U početku, kako to piše na stranicama Biblije, u početku mi kažemo nije bilo medija. Dakako da je ovo apsolutna provokacija svima vama koji se s medijima bavite, konzumirate, dio ste medija, kao i svi mi. Ali zašto je to početak? Zato jer Hrvatski zakon iz 2003. godine, Zakon o medijima, kaže mediji su novine i drugi tisak, radijski i televizijski programi, programi novinskih agencija, elektroničke publikacije, teletekst i ostali oblici dnevnog periodičkog objavljivanja, urednički oblikovanih programskih publikacije, programskih sadržaja, pardon, prijenosom zapisa, glasa, zvuka ili slike. Ovdje naglašavam urednički oblikovanih, jer će kasnije biti važno, dakako da opet je ovo pojednostavljena situacija, jer mediji su uvijek postojali, samo ne u kontekstu kako ih mi danas shvaćamo, jer se, evo kao što piše, komunikacija odvijala na način zvuka i vidljive geste.
Tisuće godina je provedena u crtanju, ovo su neki špiljski crteži koje sam također skinula s interneta i kasnije da kako govorim. Kada smo raspravljali, kolegica Grabar i ja, o nekoliko važnih funkcija medija, mi smo zaključili, kad smo mi bili davno, davno mladi, onda su nekako mediji imali tri važne funkcije. Dakle, to je čisto naš neki zaključak. Edukativnu, odgojnu i, dakako, zabavnu. Pa bilo je zanimljivih crtića, bilo je zanimljivih dječjih emisija, zanimljivih dječjih filmova, dakle, pristupačnih našoj dobi. Danas se to poprilično promijenilo i naglasak je jedna hrvatska televizija, dakle ima taj motiv samo zabava. Zašto? Ono što je kolegica Vesna rekla u prethodnom zapravo izlaganju, zato da steknemo dojam na neki način da smo slobodni. A ja se opet pitam, odnosno mi se pitamo, to je poput poznate krilatice, kruha i igara. Znači, ako vam pozornost usmjeravaju tamo, svi ćemo mi pogledati tamo, a ja se onda pitam ili mi se pitamo, što se zapravo tamo događa? Dakle, jedan kritički stav prema informacijama. Danas je nemoguće izbjeći medije, mediji su svuda oko nas i definitivno smo im u svakodnevnom životu izloženi na različite načine i upravo ono što sam na početku rekla, danas više nego ikad mediji, odnosno urednici u tim medijima, bilo tiskovnim, bilo pisanim, elektroničkim, internet i slično, imaju veću odgovornost nego ikada prije. Dakako da postoje različiti kodeksi, različiti zakoni, različiti dokumenti koje govore o toj odgovornosti, međutim, pitanje je koliko to zapravo funkcionira. Ono što je isto važno i ono što je kolega Nedad Vrtovčak danas rekao, iza svega u konačnici ne stoji samo profit, nego stoji ekstra profit. Moji roditelji su rođeni 50. godina prošloga stoljeća i zato mi se ovo činilo simpatično napisati. Kako čovjek koji je dakle rođen sredinom prošloga stoljeća, koji je započeo svoju poslovnu karijeru komunicirajući pismom, brzojavom, telefonom i nisu u svom djetinjstvu imali TV prijemnik, a od medija se koristio tiskom i radijem, nositi s činjenicom da će kraj svog radnog vijeka dočekati posjedujući mobitel, elektroničku poštu, televizijski prijemnik, DVD zapise, 3D filmove, mobilni internet, a put do odredišta će nalaziti tako da će mu neka mlada dama govoriti skrenite lijevo, nakon 500 metara desno ili nastavite ravno. Ovo je jedan konkretan primjer jednog francuskog neurologa koji je napisao 2013. knjige TV lobotomija, Michel Desmorges, koji zapravo pokazuje konkretno kako djeca koja su izložena televiziji zapravo se kreativno izražavaju. I mislim da je slika govori tisuću riječi. U ovom kontekstu vidite koliko mašte i kreativnosti je više ukoliko djeca manje zapravo su izloženi tim medijima. U kontekstu komunikacije medija danas se definitivno društva procjenjuju i ocjenjuju prema stupnju komuniciranja i danas mi možemo biti ovdje povezani sa Skype-om ili ne znam kojim mrežama bilo gdje sa bilo kim u svijetu ili možemo pratiti ono što je profesor Alić rekao u realnom vremenu, dakle real time, ono što se trenutno događa na ne znam, granici Srbije i Hrvatske ili kakve su posljedice potreza u Čileu koji je bio prije dva dana i slično. Sve zahvaljujući 140 znakova ili simbola na nekoj od društvenih mreža. S druge strane, definitivno više možda nego ikad, danas je naglasak stavljen na dostupnost informacija. Dakle, mi trebamo imati pristup informacijama i zapravo manje više sve što nas zanima trebali bismo moći saznati i postoje mnoge službe u različitim institucijama koje bi nam te informacije trebale dostaviti. To jedino ne vrijedi za kraljicu Elizabetu koja, eto, za nju vrijedi poseban zakon u svijetu. Međutim, s jedne strane, ljudska prava su naglašena više nego ikad u današnjem vremenu.
osobito na onom tragu, danas je bilo govora o autorskom pravu, je li tako? Pa je gospodin koji živi u Velikoj Britaniji, ako se ne varam, gospodin Finci, rekao da je to već malo i previše uzelo maha tamo. S druge strane, znači nakon građanskih i političkih, socijalnih i ekonomskih, te prava treće generacije, danas ta prava četvrte generacije su komunikacijska prava, upravo zbog toga, jer trebamo paziti, dakle, to što je kolegica Vesna isto malo prije rekla, kada nešto javno kažemo, trebamo iza toga i stajati. Pitanje je naravno koje su posljedice, kako se s njima nosimo. Što se tiče etičnosti, najranjiviji dio nove paradigme, dakle, je upravo ta etičnost. Jer, kao što piše, sve napisane knjige, kodeksi, publicistička prava, dokumenti, što god već postoji, su u konačnici mrtvo slovo na papiru. S druge strane, ono što definitivno nedostaje je obrazovanje, edukacija na tragu medijske pismenosti. Kao što postoji, ne znam, predmet hrvatski jezik, priroda i društvo, engleski jezik i slično, trebalo bi od malena početi nas obrazovati i da budemo medijski pismeni. Zbog čega? Jer bismo na taj način smanjili manipulaciju nama. Etičnost konkretno je upravo i ove slike koje gledamo zadnjih par dana. Dakle, da ljudi svojim pametnim telefonima snimaju kako velik broj izbjeglica prelazi granicu, ili emigranata, ili azilanata, ovisno kako ih želite nazvati. A imali smo i prilike, nažalost, vidjeti gotovo pa uživo kako su članovi islamističke države ubijali ljude koje su otimali. Dakle, ili smo bili kamerom u Africi kada je bila ona velika epidemija. Dakle, mi smo kao tamo, imamo informaciju o tome, pa se postavlja pitanje gdje je zapravo ta granica između prava na informaciju i prava na privatnost. Da ne govorim o onim komentarima na mnogim portalima koji su govor pune mržnje, netolerancije i u konačnici samo pokazuju koliko danas su ljudi nepismeni. To znate, oni komentari ispod članaka i sl. U literaturi sam našla da su istinitost, točnost, korektnost i uravnoteženost bile i ostale karakteristike vjerodostojnosti i etičnosti poruke u masovnom komuniciranju. Dakle, istinitost, točnost, korektnost i uravnoteženost. Ono što mogu reći je da kolegica Grabar i ja svakodnevno primjećujemo da ne da toga nema u našim medijima, sad opet generaliziram i ja se ispričavam zbog toga, nego da toga već neko vrijeme nema i pitanje je, dakle, u kojem smjeru imamo. Idemo. Što se tiče jezika, ovo je područje kolegice Grabar, pa ćete mi nam se biti tolerantni, budući što to nije baš moja struka. Znamo da je čovjek biće komunikacije i čak i kad mi ne komuniciramo, kad smo ljuti, kad se zavadimo s nekim, to je isto način komunikacije. I možda danas više nego ikad nam je pojednostavljen način komunikacije, ima jako puno medija, jako puno prilika, alata, oruđa, tehnologije, nazovite to kako želite. S druge strane, to što mi možemo s nekim komunicirati, koje je možda na drugom kontinentu, ne znači točno da će nužno da ćemo se i mi uspjeti s njim sve dogovoriti ili razumjeti. Na temelju računala i interneta razvila se i nova grana lingvistike, zove se informatička lingvistika, a koliko je zapravo ta informatička lingvistika utjecala na jezik je zapravo ovaj desno, ova slikica, skinula sam isto s interneta, a naslov je pogodio o kojem se filmu radi. Ja sam se trudila. Dugo. Ne znam odgovor, ali ako ga vi saznate, molim vas javite mi. Jezik je prepun ovih stvari, dakle emotikoni, sigurno ste ih čuli i možda ih koristite. To su dakle ovi neki simboli i znakovi. Puno je skraćenica, evo ja sam tu navela samo neke. Evo, nedavno smo saznali, kolegica Grabar i ja, da LOL izlazi iz upotrebe i da će nova sintagma biti umjesto LOL HAHA. Nadalje, naš je jezik, pretpostavljam, sad govorim jezik regije, ali prvenstveno se fokusiram ili usmjeravam na hrvatski jezik,
jezik prepun stranih riječi, tuđica, posuđenica, pa smo evo mi tu napisali homepage, normalno mi to govorimo svaki dan, lifestyle, kliknuti, šerati. Evo moj tata koji je rođen 50 godina prošlog stoljeća, nedavno me pitao što znači šerati, jer on ima hrvatski Facebook, pa piše ispod podijeliti, je li to isto? I naravno postoji neologizmi, dakle nove otvorenice, poput leasing, press center, chat, hands free i sl. A ovo je nekoliko slika koje smo, ja se ispričavam ako se baš ne vidi dobro, koje govore baš upravo o tome što sam sad rekla i u fokusu pozornosti imaju jezik. Jel vidite, ne znam da li treba pročitati? Što nam nosi budućnost? Moderno društvo kao cjelina više nikome nije vidljivo. Što znači uopće moderno društvo, kako to definirati? Već sada količina informacija premašuje našu radoznalost, ali i našu mogućnost usvajanja i ovladavanja tim informacijama. Ovaj citat kolege novinara koji je stručan, ja bih rekla na svom području, i profesionalan, gospodina Enisa Zebića. Nadamo se da nam budućnost nosi nešto dobro. Mi smo međutim primijetili i čitali, svako četvrto dijete u hrvatskim školama, kada se upisuje prvi razred osnovne škole, treba ići logopedu. Naime, ne zna se izražavati, ne zna govoriti. Zašto? Zbog toga jer igra igrice, pasivan je, ne otvara usta, ne priča. Gleda televiziju, pasivan je, ne otvara usta, ne priča. Na računalu je, pasivan je, ne otvara usta, ne priča. Dakle, većinom je to, ono što je kolegica Vesna isto malo prije izložila, jednosmjerna komunikacija. I to je veliki problem. Mi nismo proroci, ne možemo predvidjeti budućnost. Trenutno stanje apsolutno nas zabrinjava. Prvenstveno u kontekstu budući da mi radimo sa studentima, njihov način komunikacije, njihova razina pismenosti je poražavajuća. Ja, nažalost, vrlo često svojim studentima koji su nekih od 18, 19, 20 i više godina, kažem da moja sestra koja ima 15 godina se bolje izražava, bolje piše, dakle bolje usvojila ta neka gradiva od njih. A ja vjerujem da nije niti moja sestra kriva, niti student, nego smo mi svi krivi, naš obrazovni sustav, društvo, mediji, tri upitnika iznad glave. Opet jedna sličica koju smo preuzeli. Kratak zaključak, još 33 sekunde. Kaže Shakespeare, već je danas bio spominjen u Hamletu, ja ću ga spomenuti as you like it ili kako vam drago, cijeli je svijet pozornica, a mi, muškarci i žene, samo glumci. Možda više nego ikad to danas vidimo. Ta gluma nam je dostupna od 0 do 24 na ne znam koliko kanala ako imate TV prijemnik. Mediji, mi smo ih nazvali da imaju funkciju takozvane četvrte vlasti, čak možda i najvažnije vlasti koje postoji. I zapravo da mi konzumenti, odnosno publika, smo samo zapravo, nažalost, pasivna publika koje se danas usmjeravaju poruke propagandnim stilom u kojem je prvenstveno naglasak na imidžu, a ne na informaciji. Pa je jako važno da gospođa koja u informativnoj emisiji koju ja pogledam, recimo, tu i tamo, je sređena, ima frizuru, dobro našminkana, a uopće nije važno što ona govori i kako će to reći. A mi prilično, dakle, kolegica Grabar i ja, kad gledamo to malo što gledamo televiziju, informativne emisije, to ih uzimamo kao neki meritum gdje ima postoje stručne službe. Ti ljudi bi se trebali, znači, lijepo, stručno, korektno izražavati. Nažalost, previše, kažem, tuđica, onda malo nam para ide na uši, pa smo malo frustrirani, pa onda opet ne gledamo jako dugo informativne emisije. Gospodin Finc je rekao, jutros, misliti medije znači misliti stvarno. Moje pitanje je da danas mediji, znači, više ne posreduju poruku, već oni stvaraju stvarnost. Što onda znači misliti medije znači misliti stvarno? Ako ti mediji stvaraju stvarnost, što mi zapravo mislimo? Mislimo li mi uopće, odnosno živimo u društvu koje uopće ne potiče mišljenje, nego nudi samo zabavu? I malo ću parafrazirati Marksa, već je danas bio spominjan, mislim da su danas definitivno mediji postali opijum za narod. Zašto? Upravo zbog ona što smo već rekli, radi se o prividnoj slobodi ili što je kolegica Vesna rekla, o društvu vjernika. Jer kad gledate, vi kad dođete u neki stan ili kuću, gdje se nalazi TV prijemnik?
u sredini, najčešće u sredini dnevne sobe, u sredini prostorije, koltar. Kad učite bilo koju crkvu, hram, sinagogu, džamiju, uvijek je oltar, tako generalno reći ću, u sredini. Pa naši oltari današnji su u sredini naših kuća. Naravno, samo ako to izaberete. Hvala najljepše. Točno sam izlagala 16 minuta i 21 sekundu. Hvala na strpljivosti.